U Hrvatskoj od psorijaze boluje 80.000 osoba. Kod trećine oboljelih, psorijaza utječe na društvene svakodnevne aktivnosti. Ali uz našu i liječničku pomoć, oni mogu sve. Ne okrećite glavu. Nakon 6 godina sam napokon obukla haljinu. Nakon skoro 5 godina mogu se zagrliti s prijateljicom. Nakon 86 mjeseci opet izlazim sa prijateljima. Nakon 5 godina opet sviram gitaru. Pitajte ih kako su.